Evo nas nazad, sad smo sa doktorom Ivanom Bekavcom, specijalistom anesteziologije, reanimatologije i intenzivnog liječenja, liječnikom klinike za dječje bolesti Zagreb sa 20-godišnjim iskustvom rada u Zagrebačkoj klinici, međutim i sindikalnim aktivistom, jednim od osnivačem Hrvatske udruge bolničkih liječnika, članom izvršnog odbora udruge bolničkih liječnika, drugim riječima, čovjekom iz sustava za sustav. Običnim liječnikom rečeno, vi ste doktor iz Klaiće, međutim sad ste doktor u Dubravi. Pa jesam, evo, otkomani, kako se to bio kaže? Sam već sam, rekao bih, ovako ću kazati, COVID-19, druga sezona. Bio sam 2 mjeseca u 11. 12. i siječnju i sada, eto, nažalost, zbog ovog novog vala COVID-a od četvrtka opet u Dubravi. Volio bih da nije tako. Narav bolesti je nešto promijenjena, kao što smo to mogli i čuti u medijima. Međutim, nadam se da ćemo se uspješno odhrvati i ovoj bolesti. Da li je hrvatski zdravstveni sustav u kaosu ili na rubu kaosu? Pa, nažalost, već je dugo u kaosu i radi na autopilotu. Pokušat ću kratko prenijeti koja su rješenja koja je potrebno provesti za konsolidaciju financija u javnom zdravstvenom sustavu, o kojima govorim javno već 5 godina. Dakle, postoji 10 rješenja koja je neophodno provesti i promijeniti funkcioniranje javnog zdravstvenog sustava na bolje. Potrebno je promijeniti politiku određivanja cijena lijekova i uvjeta plaćanja s naglaskom na farmakoekonomiku posebno skupih i bolničkih lijekova. Jer se tu može uštedjeti znatna sredstva, a osigurati jednaka učinkovitost. Drugo, potrebno je konačno uvesti sustav plaćanja zdravstva prema ishodima liječenja. Što će značiti da oni koji najbolje rade imati će na raspolaganju najviše sredstava. Konačno je potrebno promijeniti sustav javne nabave na način da doista svi budu uključeni u javnom nabavu u javnom zdravstvenom sustavu na način kako je to financijski i ekonomski ispravno i održivo, tu se mogu uštedjeti ogromna sredstva. Konačno, potrebno je okvire funkcioniranja Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje svesti u ekonomske gospodarske okvire na način da se cijena rada zdravstvenih djelatnika, odnosno cijena određenog postupka, učini financijski održivom. Ne može jedna složena operacija koštati 2000 kuna ako samo materijal košta 4. Evo, a danas je prečesto tako. I tu se stvara nedostatak sredstava u javnom sustavu, jer bolnice ne mogu jednostavno platiti troškove i materijal onoliko koliko primaju od Zavoda za zdravstveno osiguranje. Dakle, ta komunikacija između bolnica i HZZO-a treba se organizirati na ekonomski održiv način, onako kako se to radi na otvorenom tržištu. Potrebno je nadalje platiti zdravstvenim djelatnicima neisplaćene dijelove plaća koje oni sad već potražuju u drugostupanjskim postupcima po sudovima. Riječ je o tisućama zdravstvenih djelatnika, riječ je o možda 2 milijarde kuna neisplaćenih plaća i dodataka na rad, koji nažalost rastu iz mjeseca u mjesec. I neće se reći slobodnim danima. Zato što bolnice ne žele isplatiti dugove, jer prolongiraju tu isplatu. Međutim, sa prolongacijom povećava se masa kamata. Biće skuplje. I u konačnici će biti skuplje, a to sve mi plaćamo, građani, platitelji zdravstvenog doprinosa, jer se sav taj iznos koji će biti plaćen zdravstvenim djelatnicima u konačnici namiruje iz novca namijenjenog dijagnostici i liječenju pacijenata. I to je krajnje neodgovorno postupanje države koja nije u stanju, jer u najvećoj mjeri riječ je o državnim bolnicama i ustanovama, dakle, država nije zainteresirana prekinuti to vrzino kolo povećanja troškova i dugova zbog neisplate, kažem, plaća. Evo, to su
To je samo jedan dio. Međutim, naravno da treba provesti reformu bolnica. Famozni master plan koji je star 7 godina, koji stoji, koji nije adekvatno proveden sve ove godine. Mi 10 godina imamo strategiju razvitka zdravstva koju je donio Sabor davno. Temeljem te strategije napravljen je plan reforme bolnica, plan reforme hitne medicine koja je djelomično provedena i nažalost loše. To najviše osjećaju naši sugrađani kad čekaju hitnu pomoć. I imamo jedan nefunkcionalan sustav specijalizacija. To znači da se specijalizacije moraju centralizirati na način da jedna ustanova, najbolje ministarstvo na nacionalnoj razini, osmišljava, provodi, prati provedbu specijalizacija i plaća provedbu specijalizacija zdravstvenim djelatnicima. Na taj način se može osigurati dostupnost tamo gdje je potrebno i zdravstvena zaštita u mjeri u kojoj je potrebno. Danas, zbog rascjepkanosti i nefunkcionalnosti sustava specijalizacija, poneke bolnice, bez veze ću spomenuti Pakrac ili Slavonski Brod ili Varaždin, godinama raspisuju određene specijalizacije za koje se niko ne javlja. I tamo jednostavno nemate dostupnu specijalističku skrb u toj mjeri i u toj djelatnosti. I jedna stvar koja je pri kraju, međutim, rekao bih možda i najvažnija, je stvarno prava provedba digitalizacije sustava na način da se umreže svi podaci. Od CEZIH-a, bolesti, odlazaka liječniku, komunikacije liječnika zbog boljitka pacijenta, ali kroz isti takav sustav, rekao bih, digitalizacije, treba provoditi i javnu nabavu. Dakle, treba strukturirati troškove, treba pratiti ishode liječenja. Dakle, sve što sam prethodno naveo se mora digitalizirati, učiniti dostupnim, učiniti vidljivim, učiniti provjerljivim i u konačnici pratiti razvoj ovih reformskih promjena o kojima sam malo prije govorio. Dakle, kad se to sve skupa napravi, učinit ćemo gigantski iskorak u reformi zdravstva. Međutim, nemojmo zaboraviti još jednu stvar. U Hrvatskoj treba stvoriti povoljne ekonomske okolnosti. Nažalost, Hrvatska je na aparatima, ako smijem tako reći, jer za 100% našeg građanstva svega 30% tog građanstva izdvaja doprinos. I u takvim okolnostima kada 1,5 milijuna djelatnika, radnika plaća doprinose za 4 i više milijuna stanovnika, onda jednostavno ne može se stvoriti potrebna masa financijskih sredstava da se u konačnici zbrinu sve potrebe. Ali mi to i dalje radimo. Ali to treba država činiti u konačnici iz proračuna. Jer država sve ove godine, zadnjih 10 godina, ne plaća onaj dio doprinosa koji je trebala iz proračuna uplatiti za potrebe ranjivih skupina, a na što se zakonom obvezala. I tu je država stvorila 16 milijardi kuna koje s vremena na vrijeme sanira, međutim vraća svoj dug, da se razumijemo. A zdravstvene potrebe svih tih sugrađana sve ove godine mi, svi mi, financijski servisiramo, odnosno nas 30%. Evo, to je, rekao bih, u vrlo kratkom i sažetom pregledu ono što se može i mora učiniti da bi kroz koju godinu se zdravstvo promijenilo. Treba liječiti zdravstvo. Da. Nažalost. Idemo se vratiti u realnu sliku. Danas postoji vlada, postoje premijeri, međutim, svima nam je u glavi što radi nacionalni stožer. To je već nekakva vlast iznad vlasti. Da li je previše epidemiologa ušlo u tu priču? Jer samo gledamo stožer. U našem stožeru, nacionalnom stožeru civilne zaštite, ali u drugim tijelima koja upravljaju borbom protiv korona epidemije, ima sjajnih epidemiologa, vrsnih stručnjaka, ljudi koji znaju boriti se protiv epidemije zaraznih bolesti. Međutim, njima se daje prilika prekasno i prerijetko. I to je nešto o čemu sam i ranije govorio. Pretjerano se politizira, predugo vremena je prošlo, a mi tek nedavno smo iskoristili i počeli koristiti sustav semafora
gdje jedinice regionalne uprave, županije procjenjuju aktualno stanje zaraženosti na svom terenu i temeljem toga provode određene mjere i aktivnosti onako kako se to radi u zemljama Zapadne Europe već godinu dana. Dakle, zagovaram to već predugo, tak nedavno se počelo to provoditi, međutim i dalje nedosljedno i rekao bih nestandardizirano. Međutim, još jedna stvar je posebno važna, a to je praćenje nadzora kontakata zaraženih. To je nešto što dugo vremena ne funkcionira. Naši sugrađani koji su zaraženi, a bivaju prekasno prepoznati kao nositelji korona zaraze, naravno posvuda se kreću i na taj način se van kontrole širi zaraza, a oni i kada bivaju prepoznati testovima i kada se nađu u samoizolaciji ili ne daj Bože u bolnici, prođe previše vremena, a niti tada nadležna tijela ne prate s kim su sugrađani bili u kontaktu i koga treba zapravo još samoizolirati u interesu svih drugih. To se na početku opazilo, čak i policija dolazila kod nekih. Međutim, to je sad prepušteno na savjest. Zato što mi, meni nije ništa, mi nemamo ja kapaciteta tamo riješiti to za 3000 ili 2000 novozaraženih koliko ih je danas. Imali smo kapaciteta kad je bilo 300 novozaraženih. Međutim, sve ovo vrijeme mi nismo, ne mi, nego Nacionalni stožer civilne zaštite nije činio dovoljno da bi osposobio i povećao kapacitete. E pa to je problem i grijeh Nacionalnog stožera civilne zaštite, ali i ostalih državnih institucija koje nisu pravodobno prepoznale potrebu da se na ovakav način bori protiv korona epidemije, jer je to temeljni epidemiološki alat. Koji su najgorućiji problemi, ako možemo tako reći, u hrvatskom zdravstvu? Nažalost, u hrvatskom zdravstvu previše ljudi, ja bih kazao, nepotrebno umire. To je strašno za reći. Međutim, pogledamo li evropske statistike, zdravstvene statistike, onda ćemo vidjeti da već godinama Hrvatska prednjači u samom svjetskom vrhu po broju umrlih sugrađana od zloćudnih bolesti, niti po broju umrlih od kardiovaskularnih bolesti, srčano-žilnih oboljenja i srčanih bolesti, također nismo se popravili onoliko koliko su se popravile druge tranzicijske zemlje, poput Poljske ili Češke. Bili smo ispravni. Drugim riječima, propustili smo priliku učiniti više. I zbog toga smo opet, nažalost, na samom vrhu te crne zdravstvene statistike. I još jedna stvar je posebno važna. U Hrvatskoj naši sugrađani prečesto pogibaju u prometu, u raznoraznim nesrećama. Dok je u Zapadnoj Europi taj broj svega petinu broja umrlih na hrvatskim cestama. Rješenje zato vidim u suvremenoj hitnoj helikopterskoj službi. Nedavno je Njemačka proslavila 50-godišnjicu suvremene hitne helikopterske službe. Mi danas u Hrvatskoj zbrinjavamo potrebite stradalnike helikopterima Hrvatske vojske. Međutim, to nije niti primjeren, niti dovoljno stručan, niti zakonit način provedbe hitne helikopterske medicinske pomoći. Rješenja. To su, nažalost, improvizacije koje traju predugo, a naplaćuju se u životima ljudi. Evo, prije 6 godina sam bio kao novinar na predstavljanju te priče o helikoptera. 6 godina prošlo, ništa nije pomaklo, pa onda je bilo da helikopteri valjaju, pa ovi ne mogu po noći letiti, pa je onda to sve skupa zašutilo se. Jednostavno se ne radi dovoljno, niti ono što je potrebno napraviti da bi naši građani imali potrebnu i suvremenu zdravstvenu skrb. Žalosno je što to sve piše. Dakle, bio sam na dužnosti zamjenika ministra zdravstva 2016. godine kad sam formirao 5 reformskih skupina koje su pripremile stotine stranica materijala i zaključaka kojima
je utrt put u provedbu reforme. U dva navrata MOST je tražio opoziv tadašnjeg ministra Kujundžića i zato je ponudio 50 razloga i 50 rješenja. To je sve danas vidljivo na internetu i premalo se toga, nažalost, promijenilo na bolje. On je ostao ministar kako je, mi više o njemu znamo kako je, Ranko Ostojić kao pa, zamjena. Nitko od ministara zdravstva zadnjih godina nije učinio dovoljno i nije opravdao očekivanja. Nešto više napora u organiziranju zdravstva učinili su kolega Nakić i kolega Varga. Međutim, nisu imali dovoljno vremena niti prilike. Međutim, evo, nadam se da će u budućnosti stvarno biti razumijevanja države prije svega za potrebu reformiranja zdravstva. Naša država, državna tijela i državna politika prije svega nije i još uvijek ne smatra potrebnim provesti reformu zdravstva, jer upravo u zdravstvu iz političkih razloga osigurava određene političke benefite, a na štetu zdravlja građana. Ta se paradigma mora promijeniti i tada će građani moći konačno doživjeti tu reformu zdravstva. I to može svakako donijeti MOST, jer mi imamo plan kako to učiniti. Mi smo ga ponudili, napisali i stoji u ladicama Ministarstva zdravstva. Evo, dotakli smo se gorućih problema. Jedna od stvari koja se gura, koja se priča, makar se ljudi boje da ne bi završili kao Amerikanci, privatizacija zdravstva. Da li je to rješenje? Pa zdravstvo se, dok mi ovdje sjedimo i razgovaramo, privatizira. Dakle, zdravstvo se, nažalost, privatizira stihijski, rekao bih, na neprimjeren način. Sigurno dio zdravstva treba privatizirati, jer su to uspješno učinile i druge zapadnoevropske i tranzicijske zemlje u koje se mi moramo ugledati. Međutim, zdravstvo treba privatizirati upravo na takav način, a ne na način kako se to kod nas rođački i kumovski rješava, jer taj način neće osigurati građanima punu dostupnost zdravstvene zaštite. A to je interes. I privatizacija zdravstva može povećati dostupnost zdravstvene zaštite. To je smisao privatizacije. Kujundžić je bio, privatizirao se malo sa nekim ovima. Rekli ste u jednom intervjuu da je Beroš. Ne, međutim, izgleda se nekakva mala Fimi Medijica valja i za Berošom. Ma ne bih, ovako ću vam reći. Mislim, mediji su u pitanju. Politički spinovi se iz dana u dan serviraju nama građanima. Ima li ili nema vatre tamo gdje ima dima, ne znam. Državna tijela neka istražuju. Međutim, sa svim tim zamagljivanjem očiju javnosti, stalno se skreće fokus sa bitnoga, a to je aktualizacija provedbe reforme zdravstva. Ciljevi, rokovi, uspješnost, nadzor, ispravljanje grešaka. Gdje su građani u tome? Gdje su udruge pacijenata? Gdje su udruge stručnjaka? Gdje je država? Gdje je europski fondovi? Dakle, to treba biti interes javnosti, to treba biti interes zdravstvene i druge politike, jer tako se građanima stvara dodana vrijednost, tako se zapravo mijenja dostupnost zdravstva, tako se provodi reforma zdravstva. Ja razumijem da će mediji potencirati neke dnevno političke teme, međutim, nemojmo to činiti na uštrb stvarnih životnih tema, a to je osmišljavanje, provedba i nadzor provedbe reforme zdravstva. U zdravstvu se okreće velik novac, to smo činjenice, i nabavi opreme i lijeku, pogotovo lijekova, farmaceutika. Doktori imaju neke ovlasti, hoće li kupiti ovaj uređaj ili onaj uređaj. Ljudi sumnjaju da se tu okreće velik novac. I da može biti mutnih stvari, može i kuverti biti. Da li je to istina? Tu se okreće se ogroman novac i može se riješiti. Zato što već dugi niz godina u razvijenoj zapadnoj Europi provodi se takozvani Health Technology Assessment. To je postupak analize isplativosti određenih investicija i utvrđivanja vrijednosti pojedine ponude u zdravstvu.
Dakle, to je važno načelo koje funkcionira u zapadnoj Europi i ne vidim razloga zašto se ne bi moglo u Hrvatskoj primijeniti u znatnoj većoj mjeri nego li je danas primjenjivo. Danas o odabiru određenog skupog uređaja ili nabave odlučuje povjerenstvo. Međutim, u Europi to nije tako. Tamo se provodi strukturna analiza na temelju određenih parametara i podataka. Na kraju se zbroje bodovi. To je to. I čisto. I nema, ne može se tu provoditi kumstvo i provoditi neki klijentelizam. Dakle, ima rješenja. Samo je potrebno ponuditi ta rješenja, potrebno ih je provesti i potrebno je stajati iza toga što je provedeno, a vrijeme bi tada vrlo brzo pokazalo kako nastaju uštede i kako se može doista sa javnim novcem raspolagati ispravno. Jer, nažalost, ovo što ste rekli, koliko god da ima novaca u zdravstvu, na kumski način bi se potrošilo sve. I to nije rješenje. Jednostavno nije rješenje u povećanju sredstava. Rješenje je u smanjenju rashoda. Onako kako to radi Austrija. Umrežavanje, digitalizacija, praćenje ishoda, praćenje reforme, promjene, restrukturiranje, opet iznova praćenje, evaluacija, pokazatelji, dakle matematika, informatika, zbrajanje i oduzimanje i to je jedini način kako se Hrvatska može odhrvati problemu klijentelizma u zdravstvu, uštediti sredstva i povećati dostupnost zdravstvene zaštite. Jer također jedna stvar je od iznimnog značaja. Građani moraju znati da zdravstvo, troškovi u zdravstvu u svim zemljama Europe, pa i u Hrvatskoj, iz godine u godinu rastu 4 do 8%. Trebalo biti sve zdraviji živjeti, ali ne sve bolesti. Ali zašto kod nas, gdje ranije sam spomenuo, je zdravstvena statistika poražavajuća? Ne ulaže se u preventivnu medicinu. Svaka kuna uložena u preventivnu medicinu štedi 4 kune u liječenju. To je nešto što se zna, međutim ne radi se. E to je ključni problem hrvatskog zdravstva. Mi moramo početi ulagati u preventivu. Početi se baviti samim sobom. Prije svega svatko od nas. Svatko od nas. Promijeniti svoje životne i druge navike. Ali i država koja bi trebala osigurati kvalitetne zdravstvene preventivne preglede kojima će se konačno pravodobno prepoznati problem, pravodobno izliječiti u fazi kad ga je moguće izliječiti s puno manje troška. Vratiti bolesnog građanina na radno mjesto, u životnu sredinu gdje će biti najkorisniji i najsretniji i tako se štedi javni novac. E to se ne radi. A može se raditi, dovoljno je pogledati kako to rade zapadnoevropske zemlje. Dovoljno je to učiniti. Zašto se to ne čini? Kome nije u interesu građanima dati zdravlje? E to treba pitati politiku. Politika je ta koja, nažalost, trguje i raspolaže životima građana na neprimjeren način. Od samog početka Hrvatske države liječnici su u samom vrhu vlasti, od Hebranga pa nadalje. Međutim, medicinski radnici baš nemaju neke benefite od svih tih doktora u vlasti. I bili li takav dojam? Pa ja mislim da je riječ o dojmu. Naime, liječnika je u vlasti, ako tako možemo kazati, u strukturama upravljanja otprilike jednako kao i drugih profesija. Mm-hmm. Međutim, liječnici su vidljivi, oni su više prepoznatljivi u tijelima upravljanja zbog toga što očito na neki način plijene pozornost i što mijenjaju stvari i postavljaju zapravo određene ljestvice, pa bilo to dobro ili loše. Međutim, prepoznatljivi su u javnosti. Rekli smo da digitalizacija šteka, to smo svjedoci svi, evo, osnovno sam bio na pregledu gdje se čekalo, taj dan se doktor veli 4 pregleda napravila, bilo je prijavljeno puno. Da li je problem napraviti nekakav softver koji, ako se Gordana Lopac pojavio kod ovog doktora, nije da se obriše već kod onih 7, jer ljudi se prijavljuju naravno na puno mjesta i tamo gdje dođu ne jave onima drugima. To bi trebao nekakav... Nije problem, mi imamo sjajne informatičare.
koji su priznati i poznati u svijetu. Hrvatska, naši stručnjaci, osmislili su razno razne informatičke programe i aplikacije koje se primjenjuju ne samo u zdravstvu, nego i u drugim djelatnostima i koji su primjenjivi u cijelom svijetu. Čak se u Hrvatskoj proizvode informatički programi i sadržaj koji se u cijelosti izvoze. Dakle, mi možemo ponuditi sadržaj. Međutim, i nudi se sadržaj. Ja kao zdravstveni djelatnik znam da postoji sadržaj. Međutim, tijela upravljanja od države, bolnice, ministarstva, tu šteka, ako smijem tako reći, sustav. Ne postoji vertikalna odgovornost, ne postoji praćenje uspješnosti digitalizacije. Ja sam na dužnosti ministra zdravstva jednom prilikom, zamjenika ministra, oprostite, postavio pitanje koliki je broj informatičkih aplikacija u Ministarstvu zdravstva kupljenih zadnjih 10 godina. Vjerojatno ja sam bio prvi koji je postavio to pitanje. I vrlo su zanimljivi nalazi i rezultati. Dakle, siguran sam da se može učiniti bolje upravljanje i provedba digitalizacije. Ali ne čini se dovoljno. I što je najgore od svega, nama su bile na raspolaganju milijarde kuna namijenjene upravo digitalizaciji koje mi nismo potrošili. I to je odgovornost političara. To treba kazati javnosti. Građani trebaju znati da se može raditi bolje. Međutim, ne radi se dovoljno dobro. I zbog toga smo mi svi žrtve sustava. Sama ta loša digitalizacija i smeta i liječnicima koji se žale da previše provode papira, zbog toga možda odlaze. I kad odu van, kaže ja tamo liječim, ne pišem. Znači, primjenjivo rješenje. Pazite, jedna banalna stvar. U zapadnoj Europi zdravstveni djelatnici se bave zdravstvom. A ne papirologom. Liječenjem i diagnostikom. Ne bave se dokumentacijom. Zato postoje drugi djelatnici koji se bave administracijom i tim sadržajima. Međutim, kod nas to sve rade zdravstveni djelatnici. To je najskuplji način, najgore razbacivanje vremenom zdravstvenih djelatnika. Ali i zdravljem građana. To je ono što govorim. A zbog toga je možda i odlaze van zbog toga. Ma, to je samo jedan od razloga zbog čega naši zdravstveni djelatnici odlaze raditi u inozemstvu. U inozemstvu su priznati i brzo napreduju i ostvaruju zapažene rezultate. Naši zdravstveni djelatnici su uvijek uglavnom zadovoljni u inozemstvu. Otišlo su tisuće zdravstvenih djelatnika svih profila iz Hrvatske u inozemstvo. Kako to spriječiti? Vratilo se nekoliko stotina. Može li država napraviti da to spriječi? Bar ako država mora samo raditi svoj posao. Znači, država mora raditi svoj posao, a to je organiziranje dostupnosti zdravstvene zaštite. Puno smo toga već spomenuli, neću ponavljati, međutim, bude li se provelo ono što je ranije spomenuto, država će na najbolji način spriječiti odlaske zdravstvenih djelatnika. Samo treba raditi svoj posao. Da. Imam slučaj, paralelu ću povući možda. Firma koja radi vani, postavlja rolete i knauf. I dečki kad su postavili rolete, idu počistiti. Veli šef, ne. Ima cleaning crew. Znači, ima grupa koja je zadužena, ovi su preskupi za čistiti za sobu. Da. To upravo. E, upravo to što ste rekli, to je taj. Ima ekipa koja samo čisti. Tako se to radi u zapadnoj Europi. Stidljivo se taj model rada provlači i u Hrvatskoj. Međutim, u ogromnoj mjeri je riječ o privatnim tvrtkama gdje se zna cijeniti svaka kuna. U javnom zdravstvenom sustavu, općenito u javnim službama u Hrvatskoj, premalo se značaja pridaje vrijednosti javnog novca, javnog vremena. Jer ga ima. Pa zapravo mi imamo dojam da ga ima, a nažalost curi nam kroz prste i novac i vrijeme i život. U Klajićevoj ste nominalno, u Klajićevoj još krenula je priča selidbe Klajićevoj u Blato ili hoće li, neće li, ili to samo još jedno? Pa ja otkad znam za sebe, o tome se priča u Klajićevoj. Ima mojih kolegica i kolega koji su stari i iskusniji od mene, a koji su onda prije 20 godina i više
bili specijalizanti. Oni su započeli svoj radni odnos s namjerom i ciljem da će raditi u sveučilišnoj bolnici u Blatu. Mi smo davali 1,5% plaće. Ja da, da. Sveučilišna bolnica se krenula graditi. Međutim, tijekom rata, uoči rata, prestalo se s izgradnjom i ona je jedan grozno zapušteni resurs. Upravo u mandatu ministra Beroša lani je započeta analiza izvodljivosti bilo kakvih radova u tom prostoru. Evo, prošlo je godinu dana, nadam se da je ta studija završila i to je zapravo ključni preduvjet da se utvrdi ima li smisla i je li stručno opravdano bilo što nastaviti raditi u tom okviru. Po kularima se šuška da bi se opet moglo sve spajati, sve bolnice u jednu, u jedan sistem. Da li to mislite da je to dobra ideja? Mi smo previše, sad već bi to bio ne znam koji drugi, ili ako ne i treći put, da se provodi takva centralizacija. Mislim da to nije potrebno. Opet ću se vratiti na početak. Potrebno je provesti reformu zdravstva. Potrebno je funkcionalno spojiti one odjele ili one jedinice javnog zdravstvenog sustava koje same za sebe nisu korisne. Ne mora se zato spajati bolnice. Potrebno je napraviti matematiku i vidjeti gdje mi trošimo, a ne zarađujemo. Odnosno, to sam tako figurativno rekao, gdje se troši javni novac, a ne stvara se zdravlje. E, tamo se treba provesti funkcionalno spajanje i što znači da će se određene djelatnosti prenamijeniti, da će se određeni objekti prenamijeniti, da će se maksimalno koristiti kapaciteti postojećih zdravstvenih radnika na ispravan način, da će se svaka uložena kuna javnog novca za zdravstvo trošiti za zdravstvo i za zdravlje. Evo, to je potrebno. Sve je to potrebno napraviti u okviru dobro osmišljene i provedene digitalizacije. Sve mora biti vidljivo na ekranu ministra zdravstva, ako smijem tako karikirati. Dakle, kada Ministarstvo zdravstva kao odgovorno tijelo za provedbu reforme javnog zdravstva bude znalo što se gdje radi i zašto, onda će se provoditi reforma. Zato je potrebno digitalizirati sustav. Kažem, imamo mi zato mogućnosti i znanja i resursa, ali nema političke volje. A zašto? Jer nema političke odgovornosti. Zato pozivam građane da odgovorno biraju na izborima, da jedino na izborima mogu mijenjati stvari. Jedino su to okolnosti u kojima se može natjerati odgovorne da provedu reformu zdravstva. Jer mi ćemo svi sutra biti pacijenti. Evo, samim s tim ste odgovorili na moje zadnje pitanje, politika Mosta, praktički ste rekli sve što je tu. Još da za kraj, kako je emisija Dnevni komentar, vaš komentar na ovu situaciju sa veledrogerijama. Oni traže novce, premijer čak u jednom rečenici kaže da oni dosta zarađuju, mislim, nose se, jer ljudi su otvorili vjerojatno firme da bi zaradili, ne da bi volontirali. Kakva je tu situacija? Kako to riješiti? Situacija, trebamo ponovno pogledati kako su to učinile druge tranzicijske zemlje koje su uspješno provele financijsku konsolidaciju javnog zdravstvenog sustava, na primjer jedna Rumunjska, koja je znala prepoznati potrebu financijske konsolidacije za početak. Zatim, provesti financijsku konsolidaciju na način da je provela clean start, da je platila sve dugove koji su dospjeli. Mi to ne možemo. Možemo. Samo zato treba, naravno, opet dignuti kredit, jer mi nemamo financijsku moć da bi mogli to iz tekućih sredstava platiti. Međutim, vrijednije je za to dignuti kredit i postaviti zdrave osnove za nastavak funkcioniranja zdravstvenog sustava. Dakle, ali to je samo jedan. Dakle, to su milijarde već sad. To je sada 10 milijardi. Dakle, vratiti dug i tada postaviti zdrave, realne financijske osnove poslovanja zdravstva. Dakle, da naručitelj
ako tako smijemo reći, usluge, plati uslugu onoliko koliko doista ta usluga košta. I kada se na taj način formira taj odnos i poslovanje u zdravstvu, tada više neće biti nastajanja dugova. Drugo, treba javnu nabavu svesti u okvire u kojima je potrebno i treba pratiti provedbu javne nabave vrlo striktno i rigorozno kroz internet, odnosno kroz digitalne aplikacije koje su dostupne na tržištu i koje se rabe u zapadnim razvijenim zemljama, gdje je svaki cent važan. I taj sustav upravljanja se može u Hrvatskoj osmisliti i provesti i tada će se financijski konsolidirati javno zdravstvo. Međutim, naravno, ništa to ne vrijedi ukoliko se ne provede prethodno spomenuta reforma zdravstva i smanji ta rashodna strana u javnom zdravstvu, jer mi prihodnu stranu, nažalost, mi zdravstveni djelatnici ne možemo povećati. Ali potrebno je naravno stvoriti povoljnu ekonomsku klimu u kojoj će se stvoriti veća masa novca u sustavu i tada će naravno biti i ponuda drugačija i primjerenija vremenu u kojem živimo. I nadam se da će i do toga doći, ali zato kažem, ta gospodarska aktivnost nije u domeni nas zdravstvenih djelatnika, nego je to doista u domeni države i politike. Hvala vam lijepo za danas. Nadam se da ćemo se za mjesec dana naći i vi kao gradonačelnik i da će proći korona pa da ćemo moći negdje sjesti popiti kavu. Da. Pa puno... Hvala vam, i hvala vam, hvala vam na prilici reći istinu o potencijalima javnog zdravstvenog sustava. Hvala vam. Gledamo se u sljedećem dnevnom komentaru. Bio ovo dr. Ivan Bekavac.